Dobro jutro, zbog svih onih koji su u posljednje vrijeme pisali, kazavši kako se ne sjećaju više boje moga glasa, odlučio sam vas jutro pozdraviti uz poruku da vam želim dobar i uspješan i sretan dan, sa porukom da je život pun mogućnosti, samo ih treba iskušati. Čuvajte se, budite sretni, volite i čuvajte one koji voli vas. Svako dobro.